Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U večerašnjem osvrtu razgovaramo o diskriminaciji žena zbog trudnoće na tržištu rada. Također govorimo o regulaciji i samoregulaciji medija te o tome kako neoliberalizam percipira invalidnost. O diskriminaciji žena tijekom trudnoće na tržištu rada. Naše gošće su koje će o tome govoriti Mariza Javor, psihologinja u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, područni ured Split, Rozana Duplančić, izvršna tajnica Sindikata trgovine Hrvatske. Dobro večer, dobrodošli u osvrt. Kompleksnija tema nego što se doima na prvi pogled. Svaka od vas se susrela s takvim primjerima diskriminacije žena, rekli smo i za vrijeme trudnoće i nakon trudnoće. Nekakvi početni dojmovi kada se to spomene, ta tema, što vam prvo pada na pamet? Vjerujem, vama više taj pravni dio, vama onaj psihološki. Jedna žena, jedna djeca, jedan naš naraštaj, jel? U principu, naši pokazatelji statistike sve kažu u prilog to, više je nezaposlenih žena na evidenciji, više je muškaraca zaposlenih u našoj populaciji u društvu općenito. Dakle, neki općenito položaj žena u tržištu rada je negdje malo u nižem položaju, ajmo tako nazvat, ako ćemo gledati nešto spolno. Postoje problemi i u samoj trudnoći i na porodilnom, gdje je žena zaštićena zakonima, ali postoje jednako tako i problemi u potrazi za poslom, gdje postoji onaj dio priče na kojem mi nastojimo nekako pomoći našim ženama, nezaposlenim osobama u potrazi za poslom, kako odgovarati na malo teža osobna pitanja i one sumnje koje poslodavac ima, odnosno provjerava na neki način, dakle u kojoj mjeri će osobu koju zaposli zadržati, odnosno hoće li ona planirati svoj obiteljski život, otići s radnog mjesta, imati probleme zbog toga, poslovne probleme naravno. I kako se nosi s tim pitanjima? Tim se susrelo čak 76% žena prema jednom nedavnom istraživanju. Da, dosta se često, ako se ne pita, pokušava direktno, onda malo indirektno. Nije to neka zlonamjerna priča, mislim, ljudi se ne poznaju u nekom razgovoru za posao, u smislu sad neko zločest ili dobar, ima dobrih poslodavaca i ima dobrih radnika, kao i obrnuto, ima i loših radnika i loših poslodavaca, svugdje ima svakakvih ljudi, raznolikih i... Ali je to u principu jedna briga za radno mjesto. A s druge strane je mlada osoba, mlađa recimo, ipak su u nekom periodu od 25. do 35. žene manje više rađaju u našem društvu. Mlađa ženska osoba koja ima brigu i za obitelj i kako uskladiti poslovni i obiteljski život, kako uopće pronaći posao, dakle sve je pitanje povjerenja. Da. A pitanje je iznimno neugodno. I neugodno, nije lijepo. Udarac stvarnosti. I nije niti zakonito baš puno pitati privatan život kad se radi o poslu, to je točno. Dakle, može se i upozoriti da to baš nije korektno. Ja nekako uvijek pokušavam blažim odnosom, mislim, to se čini našim nezaposlenim djevojkama lakši pristup, a to je da na neki način ublažimo brigu. Dakle, da ne odgovaramo na privatna pitanja, ali da ublažimo brigu poslodavca. Da je naš obiteljski život sređen i nije njegova briga. Da, sad kako će oni to protumačiti, to je sad drugi par cipera. Da se malo. Da se malo, ako si dovoljno pristojan i korektan i uporan, da se odmaknite od tih privatnih pitanja i kod onih malo tvrdokornijih poslodavaca. Upravo to je zabranjeno zakonom o radu, ali bilo kakva diskriminacija žena i zbog trudnoće i naravno nakon trudnoće. Odlično, sve ste rekli. Znači, percepcija tih razgovora je jedna stvar i doista treba imati određenu vještinu, treba stjecati ta znanja. Međutim, Zakon o radu izrijekom zabranjuje postavljanje pitanja prilikom razgovora za posao koja se odnose na osobni život koji nemaju veze s poslovnom sferom i na takva pitanja radnik nije dužan odgovarati, a osobito je zabranjeno postavljati pitanja vezana uz trudnoću. Ili poticati druge osobe da prikupljaju takve spoznaje o potencijalnom radniku ili radniku.
Ovo kad ste pitali na početku što nam je prva asocijacija na trudnoću i radno mjesto, ja bih rekla stres. Stres na entu, tamo gdje i postoji visoka zaštita prava, žena izlazi, iako se ne bi smjela smatrati osobom koja izlazi iz svijeta rada, ona zapravo ne izlazi iz svijeta rada, obavlja jednu vrlo značajnu društvenu, biološku i društvenu funkciju. Ona je svjesna da je neko vrijeme na njezinom radnom mjestu neće biti, a da vam ne govorim što to znači za one žene koje su ušle u svijet rada temeljem ugovora o radu na određeno vrijeme i kakvom su onoj stresu i riziku u tom trenutku izložene. Znači, stres je nebitno radite li u nekakvoj sređenoj tvrtki ili manje sređenoj tvrtki bez sindikalne zaštite. Uvijek je stres i mi u praksi imamo cijeli spektar, znači žena koje su zaposlene na određeno vrijeme kod loših poslodavaca, moram to reći i usput iskoristiti prigodu da upozorim, često dolazi do nesporazuma, nerazumijevanja ili nerazlikovanja pojmova otkazivanja ugovora o radu od isteka ugovora o radu koji je sklopljen na određeno vrijeme. Naime, Zakon o radu predviđa zabranu otkazivanja ugovora o radu, ali ne sprječava da ugovor koji je sklopljen na određeno vrijeme istekne i prestane važiti. Žena koja se našla u situaciji da je zaposlena temeljem ugovora na određeno vrijeme kod lošeg poslodavca, poslodavca koji zloupotrebljava zapravo rad na određeno vrijeme, zasigurno će biti izložena u smislu da joj se neće taj ugovor produžiti, jer to je sasvim izvjesno i zato treba suzbijati takve zlouporabe u svim kategorijama radnika. Znate, kad suzbijete lošeg poslodavca, onda ćete svakako zaštititi ove posebno osjetljive kategorije kao što su trudnice. A što znači doći na banku s ugovorom na određeno, to prilikom planiranja dodatnih financijskih troškova u trudnoći, to ne treba ni govoriti. Da, a žene su, praksa je pokazala, osuđene, barem u početku na ugovore na određeno. Pa ne samo žene, općenito na tržištu pojava, tržištu rada pojava ugovora o radu na određeno vrijeme vrlo učestala. I ona je na neki način ulazak na tržište. Nakon nekog vremena se to može, čak i zakon to, ja mislim, regulirao 3 godine najviše za jednog poslodavca se smije raditi na određenog zonu. Bravo, točno, tako, nisam točno, vaš pravnik, ali mislim da više od 3 godine ne smije se. Međutim, postoji još neke stvari koje meni se čine dodatno ženi na neki način otežavaju i rad sa svim zakonskim, naravno, zaštitama. To su i neke djelatnosti koje zapravo tradicionalno žene rade. Dakle, vi ste u trgovini, bravo, evo, trgovina je dominantno žena. Žene, ipak, jel da, po čistom... nešto je u prosvjeti, zdravstvo, dakle, to su već tradicionalno djelatnosti u kojima su žene u većoj mjeri, broj žena zastupljene. Imate pojave, nije sve jedno na kakvom poslu radite. Jedna medicinska sestra je u bolnici kao i trgovac koji, dakle, prodavač pod smjenama raditi, tako da postoje niz tih dodatnih uvjeta rada koji su sljedeće pitanje, bez obzira da se radi na ugovor o radu na određeno vrijeme, na neodređeno. Problem je doći, naravno, do ugovora o radu na neodređeno vrijeme, to je pitanje nekog stabilnog povjerenja između poslodavca i nezaposlene osobe, potrebe poslodavca, a i okej, osoba se dokazala, i koji pruža neku sigurnost. A naravno da za zasnivanje obitelji treba sigurnost. Međutim, mi ne živimo u sigurnim vremenima i živimo u tržišnim uvjetima gospodarstva. Da. U cijelom svijetu bojim se da ljudi o sigurnosti nema, jel da? Da. Šaljemo im poruku koja rezultira očitim. Žene sve kasnije se odlučuju za majčinstvo, rekla bih roditelji zapravo, jer je to zajednička odluka. Pričekaju prvo da odrade ovo što ste rekli, inicijalno odraživanje na određeno vrijeme, pa da onda dobiju nekakvo zaposlenje koje mu omogućava izvor prihoda, jeli, dakle, da dobiju neko odgovarajuće radno mjesto, pa kad sve to prođe, onda se uhvate i određene godine, pa se čudimo jeli otkud nam takva demografska slika, to je jedan problem. A drugi je veliki problem taj što žene pretežito izlaze, dakle, koriste prava iz Zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama većinom vrlo mali, zanemarivi broj očeva trenutno koristi ta prava. Znači, žena koja je godinu ili dvije nije nazočila na svom radnom mjestu, prilikom povratka na posao, iako zakon
zakon izričito kaže da nju mora sačekati isti posao kojega je ostavila ako je prestala potreba za tim poslom, onda nekakav sličan, i da ni u kojem slučaju ne smije trpiti štetu u smislu smanjenja plaće, ali budimo realni, ono što se dogodi na radnom mjestu kod poslodavaca koji o tome ne vode brigu, a ima i svijetlih primjera i uvijek ih treba iznova spomenuti, doista ima, dogodi se ženi da ona nekako ispadne kao u onoj igri, znate, pet je stolica, nas je šest i sad neko je tu sjeo. I tu dolazi do pritiska na tu ženu, ako ne od poslodavca, a onda iz te njezine radne sredine. Znate, neprijateljsko to nekako radno okruženje i taj grč ne mora nužno proizvoditi sam poslodavac nekim namjernim postupanjem. To može biti i posljedica jednostavno podzaposlenosti. I to najčešće je posljedica, recimo, podzaposlenosti. Kad se radnici koji su imali jednu i empatiju i razumijevanje i osjećaj solidarnosti, nakon duljeg vremena korištenja, recimo, izostanka s posla zbog njege djeteta, taj pritisak posla prevaljuje na njih. Oni, naravno, trpe to neko vrijeme, to opterećenje. Nadalje, evo, da se vratimo usko na temu trudnica, primjerice, sukladno zakonu o radu, ne smije raditi prekovremeno ili u nejednakom rasporedu radnog vremena, osim ako ne da pisanu suglasnost. I ako postoji jedan kolektiv četvoro, petoro ljudi, ako dvije osobe koriste neko svoje posebno pravo, prekovremeno će u nejednako radno vremena, znate. I tu se stvara jedno neprijateljsko radno okruženje u kojemu se stvara dodatni stres, čak i onda kada nije izravno kršenje, znači vraćena, ali neko je krivo gleda, jer ona kao svako malo odlazi s posla. Jer to je, znači, povratak na radno mjesto, stres za povratak za sebe, inače i dinamika i promjena na radnom mjestu, lokacija, pa te godinu danas je, stvarno je tržište vrlo dinamično i događa realno i neovisno o tome zašto ste bili odsutni s radnog mjesta, stvarno treba vremena za ponovo se uhvatiti. Međutim, ono što jako je interesantno, evo što ste i vi spomenuli, to i ta radna sredina, meni, mislim da nama treba jako vremena. Na dobrom smo putu, stvari se ipak pomiču, ja vidim, mali su pomaci, kako ste rekli, ali nekako idu. Strašno puno nam treba dobrih i točnih i pravilnih informacija. Ja recimo primjećujem da neke stvari jednostavno ljudi ne znaju da mogu, da su zakonite, to je naprosto. Čak mislim da se na neke stvari kulturoški ne usudimo niti pitati. Vrlo često, kako ste sad spomenuli, recimo, poslodavci uopće nisu toliko negativistični koliko radna okolina zna reagirati negativno. Dakle, nije sam neki zločesti poslodavac taj koji je nešto tako, ne razumije. Tako da tu ima puno stvari koje utječe. Jedna općenito svijest društva prema toj pojavi, biološko i lijepo je rađanja i trudnoći i aktivirati sve zakonske mehanizme koji već postoje. Recimo, na primjer, ako sam dobro informirana, čini mi se recimo stanka u toku rada za dojenje. Dojenje, da, dva sata. Mislim, stvarno koristi jako malo. Jako, pa nemoguće. Znate, nije to baš tako. Nije izvedljiva. Ne možete dobiti plaćene. Razumije vas ja, ali mene to potiče na to da mi u javnosti ne vidimo, niti kao društvo ne vidimo majke koje doje. To je a nekome možda nije u cilju još, da se uopće zna za takve. Još uvijek nekakva stvar koja se skriva, sve to utječe. Mislim da to jako puno naravno, utječe, da, utječe na jedno generalno prosvjećivanje u pravcu prave demokratije. Zamislite da spolova, ne samo papir, ne, zakon je sve lijepo propisao i zaštitu i trudnice i rodilja, pa i maloljetnika i što, ali primjena zakona, sprovedba i svijest o tome zašto se to radi. A zamislite jednog poslodavca, jedne blagajnice kada dođe svom poslodavcu i kaže, znate, ja imam pravo po zakonu 2 sata dojiti. Pa ja ne znam kakva bi bila sudbina. Znate što, ta nemogućnost usklađenja poslovnog i obiteljskog života koja je prisutna u djelatnosti trgovine apsolutno u svim fazama života. To su građani drugoga reda, moram svaki put iskoristiti prigodu, a trudnice među njima su i treće kategorije. Znate kako je nezgodno uskladiti i u nekim mirnim razdobljima života, kamoli u razdobljima kad imate malo dijete ili takav jedan prirodni biološki stres kao što je trudnoća, kada se od vas očekuje da radite nedjeljom, blagdanom, sve češće noću.
a bez adekvatne, ikakve adekvatne nagrade. Znači, u trgovini sva populacija trpi nemogućnost usklađenja privatnoga i poslovnoga, a majke koje imaju malu djecu, njima je u potpunosti onemogućeno da koriste društvene servise. Znači, društvo izdvaja određeni novac da bi financiralo javni prijevoz, fokusira ga na otprilike radno vrijeme pretežitog broja stanovništva. Postoje dječji vrtići, također su financirani, koji ne rade ni noću, ni popodne, ni blagdanom, ni nedjeljom u vrijeme kada ova radnica radi. To su ljudi druge kategorije i tu nema uljepšavanja, to je jedini izraz da se upotrijebi za takve radnike. Znači, kada ne uspijete provesti ni ove trenutne zakonske odredbe, ja radim u sindikatu pa sam malo kritičnija, ja nisam zadovoljna ni trenutnim zakonskim rješenjima, a kada pogledate primjenu njihovu, onda je to porazno. Tako je, i kada ne uspijete ni provesti ni ovo što trenutno imamo predviđeno u smislu zaštite njihovih prava, onda čemu se, kako bih rekla, u perspektivi nadati. Znači, treba uvijek iznova ponoviti solidarnost jedne društvene zajednice, samo iz nje mogu proizaći i ta druga zakonska rješenja i svijest. Ne smijemo prozivati zle poslodavce. Znate, to je isto jedan eskapizam, to je isto jedno upiranje, ovaj drugi je kriv. Svi su zapravo na jedan određeni način krivi. I konzumenti njihovih usluga koji to koriste u nevjer. Tako moramo proširiti jednu društvenu svijest da naše društvo zapravo stari i umire. I zato postoje zasigurno razlozi. Znači, sve što imamo trenutno treba mijenjati. Svaka mjera će jednim malim dijelom sigurno doprinijeti. Nije isključivo razlog, kaže se, ima društava puno niže kupovne moći i gospodarske snage pa imaju bolji natalitet. Da, ali je svaki je taj jedan mali, ali vrlo značajan prilog koji će se u vremenu vidjeti. Biste li se vi odlučili na roditeljstvo u uvjetima kad radi, kad ne znate ni kad, kako bih vam rekla, kad radite potencijalno 7 dana u tjednu blagdanom i to su jedne vrlo teške teme. Da, ovo je odličan zapravo uvod u naš prilog o tome koliko ljudi znaju, koliko se boje, često i s pravom, i kakva je zapravo naša ponekad i sudska praksa. Naša sudska praksa, nažalost, u zadnje vrijeme ide u jednom vrlo, kako bih rekla, zabrinjavajućem smjeru. Moram reći da usko na ovu temu trudnoće, povrede prava trudnica, nemamo sudsku praksu, odnosno nemamo povreda, ali moram se odmah i ograditi jer mi zastupamo članove sindikata. Tamo gdje čovjek se nije bojao učlaniti u sindikat, on već radi kod poslodavca koji ne krši zakon. Znate, strah od sindikata je najbolji pokazatelj grubo kršenja zakona i zato kad ja kažem da mi nemamo takvih predmeta, ne znači da njih naravno kršenja nema, nego apsolutno nisu u našoj sferi radnika koji se osjeća siguran da se obrati. Međutim, imamo, nažalost, zabrinjavajući trend u sudskoj praksi. Evo, primjerice, trudnica i ova zakonska zaštita trudnice od otkaza. Nju uživa i roditelj koji koristi pravo na pola radnog vremena zbog njege djeteta. Imamo odličan primjer upravo toga. Pričali smo upravo s vašom kolegicom o toj temi. Evo, predlažem da pogledamo prilog pa ćemo onda zajedno komentirati. Već nekoliko godina Splitski ured Saveza samostalnih sindikata Hrvatske nije se susreo s pritužbama koje bi se odnosile na povrede prava trudnica i radnica koje koriste pravo na rodiljni dopust. Probleme, kažu, na terenu rješavaju educirani sindikalni povjerenici, kakvi se mogu pronaći u velikim tvrtkama. Možda je veći problem kod onih radnica koje nisu sindikalno organizirane, kod manjih poslodavaca. Postoji mogućnost da poslodavac koristi to i da ne poštiva zabrane otkaza takvim radnicama. Sindikati ih pozivaju da se učlanjuju kako bi učinkovitije zaštitile svoja prava te se naučile postaviti prema poslodavcu. Ako se boje njihove negativne reakcije, mogu se i anonimno učlaniti. Mi možemo pružati pravnu zaštitu sukladno Zakonu o radu samo radnicima koje su nam se učlanili. Ja ne mogu doći kod poslodavca ako nije neke od radnika član sindikata i s njim razgovarati, pregovarati i pokušati riješiti problem promptno, što prije kroz razgovore i pregovore. Već nam obično znaju radnici kad tek dobiju otkaz pa se prijave Zavodu za zapošljavanje. Kad je već kasno, onda zna Zavod za zapošljavanje uputiti, ajte u sindikat. Međutim, onda je to već u kasnijoj fazi jer postoje određena pravila u kojima, propisana zakonom, u kojim rokovima radnica može nešto pokrenuti.
U splitskom je uredu trenutno aktualan slučaj majke koja je dobila otkaz iako se skrbi za dijete s poteškoćama u razvoju. Poslodavcima često ne odgovaraju radnice koje imaju pravo na rad s polovicom punog radnog vremena radi njege takve djece. Poslodavac tijekom godina uvijek je pokušavao premještati u druge poslovnice koje možda njoj zbog brige oko djeteta i nije odgovaralo. I imala je pravo to odbit, ali je poslodavac recimo u tom konkretnom slučaju iznašao način, stalno je nadzirući za neke lakše povrede i to koje ne bi spadale u domenu neke teške povrede radnog odnosa, da to iskoristi i da je da otkaz i pokrenuta je parnica. Prvostupanjska presuda, nažalost, sud sve više se priklanja poslodavčevim razlozima. Poslodavci, kao u ovom slučaju, ustaju protutužbom, navodeći upitna skrivljena ponašanja radnica koja se ne mogu podvesti pod teže radne povrede. Iz sindikata poručuju da su na udaru redom žene koje rade u trgovinama i ugostiteljstvu, posebno one bez sindikalne zaštite i povoljnih prava za zaštitu majčinstva koja se mogu ugovoriti kolektivnim ugovorima. Pravne povjerenike također smeta neujednačena sudska praksa, na što moraju upozoriti svakog radnika koji im se obrati. Eto, imali smo prilike barem dijelom dočarati jedan primjer na koji način, pa ne smijemo prejudicirati, ali se možda krše prava jedne žene, vrlo blisko povezano s našom temom zapravo. Tako je, evo ovo je baš ilustrira ono o čemu smo razgovarali, a to je da nešto što je napisano na papiru ili zakon nije sam sebi svrha, da bi tamo nešto lijepo pisalo. Ako nismo osigurali učinkovitu provedbu tih prava u praksi, onda nismo napravili ništa. Jeli, mi se susrećemo, ovo je jedan neklatantan primjer i nije još okončan postupak, nepravomoćna je ta presuda, ali nas zabrinjava u našem radu iz razloga što vi morate kao odgovoran pravni zastupnik stranci prezentirati i mogućnost gubitka parnice što utječe na odluku stranke hoće li se upustiti u sudski postupak. Znate, ne bi bilo dobro ignorirati tu sudsku praksu pa reći nekome da se upusti u parnicu, morate mu reći ove mogućnosti. Zato nas svaki i najmanji ovaj slučaj jako smeta jer su ljudi inače neskloni tražiti ostvarenje svojih prava. Prvo su neskloni učlaniti se u sindikat kod loših poslodavaca, zatim su neskloni obratiti se nadležnoj inspekciji zato što postoji niz problema koji oni ističu, tako iako mi imamo dobru suradnju, ali valjda se nadovezuju te dvije stvari. I na kraju, evo i kad treba sudskim putem, radnici se većinom, a osobito ovako zaštićene kategorije, osjetljive kategorije, oni se odlučuju kada već praktički imaju ili istek ugovora o radu ili otkaz ugovora o radu u ruci. To je prekasno. Da bismo mi radili na promjeni poslovnih politika i praksi, mi moramo biti unutra u sustavu i mi moramo raditi na tom aktivno prije nego što do ovakvog nečeg dođe. Kako mi možemo takvu jednu mladu ženu koja je ušla u potpuno novu fazu života, to je isto jedan veliki stres, gubitak posla, je na ljestvici, mislim, u smrt bliske osobe među skroz pri vrhu po količini zapravo stresa, ne možemo im ni zamjeriti možda što ne reagiraju i rekli smo taj nekakav i dalje sistem razmišljanja u našoj okolini, kako ih uopće potaknuti, možemo li im zamjeriti? Zamjeriti što? Zamjeriti. Što ništa i ne možemo zamjeriti, oni naprosto funkcioniraju u toj fazi, nije, kao što ste sami rekli, vjerovanje institucijama da će biti učinkovite, pa i krajnjoj liniji, zadnjoj instanci sudu, na to se najmanje uopće građana odlučuje, a pogotovo naravno majke male djece imaju oni puno posla, još im i to treba u njihovom općem obiteljskom, ako još jesu i u poslovnom i tom te otežanom usklađivanju tih dvije uloga. I ono što ja vidim je pravovremena, pravovaljana informiranost, točna informiranost i mogućnost da se djeluje, ovo što ste vi rekli, unutar prije. Prvo treba zatražiti savjet, iako je teško. Podrška okoline je jako važna, podrška obitelji je jako važna. Što je zakon omogućio, dakle, da se i drugi partner uključi u cijelu tu priču i bude podrška na mnogo načina i to se nekako malo premalo koristi kao mogućnost
Dakle, više se to koristi opet u onom financijskom dijelu, ako žena zarađuje veću plaću. Da, što opet jedino tad, jedino tad. To je sve skupa jedna svijest koju mi tek moramo jako izgraditi da bismo se skupa u društvu, ali i o njoj se mora pričati. I mediji su tu jako važni. Kažem da se općenito o tome da dovoljno prostora, to nije nekakva sad strašno velika buna, ne znam, žena ili ne znam što, nego naprosto su tržišni uvjeti takvi kakvi jesu, sa nesigurnošću, nestabilnošću, sa malim prihodima, nedovoljnom zaštitom ili nevjerovanjem u zaštitu. Nevjerovanje, bolje rečeno, ne vjeruju. Sami sebe sabotiraju. Ne vjeruju ni poslodavcu, znate. Nisu niti poduzeli prvi korak. Vidjela sam je to negdje u nekim istraživanjima, vrlo često niti ne pitaju poslodavca za neko pravo, jer ne vjeruju unaprijed. Evo, odlično, imamo ista iskustva. Ne vjeruju unaprijed, niti ne pitaju. Često ne pitaju niti supružnika. Da li želiš koristiti drugu, recimo? Ne. Neobično, to je nešto jako... Treba puno vremena da se to, ta cijela kultura normalnog ponašanja i jako puno prosvjećivanja do točnih informacija, pa i ovakvih emisija ili sličnih takvih, gdje zapravo žene moraju biti svjesne da imaju pravo pitati, mogu čuti odgovor, ne, ali ne vidim zašto ne bi pitali. Znate što, meni slažem se sa svime što ste rekli, osim da je to neobično, meni nije neobično, ja znam odakle to dolazi, čega je to posljedica, radi se o sustavnom zaplašivanju, izravnom i manje izravnom, ali vrlo jasnom zaplašivanju, što će se nekome dogoditi ukoliko pokuša ostvariti neko od svojih prava, jer ja se slažem doista da uvijek ima nedovoljne informiranosti, u tom dijelu sindikat može puno pomoći jer smo specijalizirani za to područje. Međutim, tamo i gdje znaju koja su njihova prava, ne pitaju, i što dokazuje da se radi o nedopustivom pritisku i strahu. Inače, da se malo i ja u vaš posao upletem, u radu sa strankama primijetila sam da muškarcima psihološki zapravo otkaz ugovora teže pada nego ženama. Tu očito se radi o tome da žena tada samo posveti više vremena ovoj svojoj drugoj nekakvoj društvenoj ulozi u kući i s obitelji. Ona se u tom trenutku ne nađe potpuno odsvjeće. Tako je, imaće, tako, to je na neki način određeno u tom trenutku, međutim, pazite, tu se radi, koliko god se tu ljudi ispomagali, tako sve, tu se radi o diskriminaciji uvijek, u svakom slučaju, kada je iz tog razloga bez posla ostala žena. Jer žene su, kad bi im društvo omogućilo potpuni servis, o kojemu mi danas ni ne maštamo, a trebali bi. Ako želimo poboljšati natalitet u ovoj državi, mi moramo omogućiti servise. Mi moramo financirati servise za one radnike koje rade u atipičnom radnom vremenu. Moramo suzbiti svaki nepotrebni atipični oblik rada. To mora napraviti društvo. Neće to sigurno napraviti poslodavci. Oni se bore na tržištu. Ako jedan radi 24 sata, mora raditi i drugi da opstane. Znači, država je ta koja mora sagledati štetnost takvih rješenja za društvo u cjelini, i kada mi omogućimo te servise, nema apsolutno nikakvog razloga da žena, trudnica i majka ne obavi svoj posao vrhunski i kvalitetno. Znači, žene se i same, da bi nekako racionalizirale, da bi nekako umirile se činjenicu da su dobile otkaz na posao, fokusiraju na obitelj, ali zašto? One su pošteno radile, odradile, i svaki slučaj diskriminacije treba strogo kažnjavati. Međutim, on je, nažalost, teško dokaziv. I morate znati da u sudskim postupcima i tijekom inspekcijskog nadzora i u prekršajnim postupcima imamo velikih problema, zato što se osoba ne želi izložiti. Postoji cijeli niz nepravilnosti, ali tko njoj jamči da neće biti izložena velikim problemima na poslu, počevši od stvaranja neprijateljske radne sredine pa do otkazivanja. I ja smatram da bismo osigurali zaštitu trudnica i svih ostalih kategorija radnika, mi moramo napraviti velike izmjene u načinu na koji se vrši inspekcijski nadzor pa i prekršajni postupak. Bez toga radnici se neće obraćati, mi nećemo moći primjenjivati zakone u praksi. To je prva i osnovna pretpostavka za prava i trudnica i majke djetov. I roditelja, nakon, zašto samo majke. Da, tamo sam to htjela reći. Mariza, evo, za kraj, rekli ste vi da ćete biti malo pozitivniji u ovom razgovoru, evo, za kraj jedna misao. Ja bi to proširila ovako, a možda malo i za kraj začinila, kažem, ne samo diskriminaciji svih radnika na tržištu rada, muškaraca i žena, ali općenito mislim za jedan pravi oblik u društvu nediskriminiranja žena. Ja ne bih zanemarila i ovaj prosvjetiteljski dio i posebno ovaj dio vezan da pomoći podršku onog drugog roditelja,
koji jednako tako... To je roditelj. Roditelj ima potpuno, ne samo i zakonsku mogućnost i pravo se premalo koristi. Čak i u situaciji kad financije nisu u prilog, recimo. Dakle, to je nekakva pojava, to hoću kada mimo zakon i svega s čim, koja malo duže traje, i kulturološki fenomen, i rodno, i stereotipno, i ne znam šta, upada u domenu puste psihologije, na koju treba neprestano utjecati da bi se sve ovo moglo provući i kroz poslodavce i kroz radne odnose i kroz sve. Sve to čini društvo. Ali mi ćemo pokušati upravo ovakvim emisijama malo širiti svijest, možda potaknuti neke žene na reakciju, a i nadam se da ćemo možda iduće godine u ovo vrijeme moći... Nema do reakcije. Tako je, moći imati nekakve pozitivne primjere. Ja se nadam. Ipak ide malo, nisam ja takvi. Ima dečki koji idu, uzimaju i porodilno, i to je već pomak jedan, ovaj drugih, i ima nešto, i ima dobrih, pozitivnih, jako lijepih priča kod poslodavaca. Nisu sve tako crne. Treba raditi. Ali treba još. Stićemo završiti naš razgovor o ovoj teškoj, kompleksnoj temi. Hvala vam lijepo što ste bile gošće Osvrta. Hvala vam, Ana, i vašim gledateljima. U dijelu emisije u kojem se bavimo medijskom pismenosti razgovaramo o načinima i efektima medijske regulacije. Naš sugovornik je Tonči Jukić, glavni urednik Radio Sunca. Koliko su mediji danas na udaru političke cenzure, ekonomske ovisnosti, vi to možete jako dobro reći iz vlastitog iskustva i kao urednik i kao novinar. Ishodište cenzure danas u medijima je nedvojbeno u profitu i u interesu. Mediji će pogodovati velikim oglašivačkim tvrtkama upravo zbog interesa profita, zbog različitih drugih pogodnosti će pogodovati i političarima. Može se kazati da mediji bi pogodovali svakome ako će im to ostvariti i donijeti nekakav profit. Tako da možemo kazati da je zaista ishodište cenzure danas u profitu i moći. S druge strane, ne smijemo zanemariti i činjenicu vlasničkih odnosa u medijima. Znamo da su u Hrvatskoj gotovo svi tiskani mediji, vodeći tiskani mediji u vlasništvu dvije grupacije. One informacije koje se objavljuju o vlasničkim odnosima drugih medija, opravdano im se može uputiti sumnja da li su istinite. Što se tiče samih novinara, nedvojbeno da ukoliko novinari nemaju podršku svojim redakcijama ili u najgorem slučaju ukoliko vlasnici medija pogoduju interesima moćnih krugova zbog neobjavljivanja, odnosno objavljivanja sadržaja, da onda sigurno ne možemo govoriti o društvenoj odgovornosti novinara i medija kao takvih. Upravo su novinari najčešće na udaru i javnosti, i kritike, a i vidimo u sudskim postupcima kojih je sve više, urednici nekako prođu nekažnjeno. Ipak su možda novinari više pasivno legitimirani za tužbu od glavnih urednika, jer novinar iza svog teksta stoji imenom i prezimenom i lakše je u sudskom postupku utvrditi krivnju novinara nego glavnog urednika. A i sam odnos redakcija prema novinarima nije zaštitnički i oni koji tuže novinare su svakako u boljoj poziciji ukoliko, kako smo kazali, idu prema novinarima, a ne prema glavnim urednicima. Kakva je to poruka koju šaljemo onda novinarima? Pa jako loša poruka, jer oni nemaju zaštitu svojih redakcija u odnosu prema mogućim tužbenim zahtjevima. Ono što nije dobro, to je da je u Hrvatskoj još uvijek odgovornost i novinara i urednika kazneno-pravna. Mnoge su se stvari tu promijenile. Primjerice, sredinom prošle godine Sabor je izmjenama zakona promijenio kazneno djelo sramoćenja, odnosno javnog sramoćenja, izuzeo je novinare iz primjene tog kaznenog djela i to je zaista veliki pomak. Držim da bi Hrvatska trebala usvojiti takvo rješenje koje za
odgovornost novinara i urednika smatra dovoljnim građansko-pravnu odgovornost za naknadu štete. Mislim da bi zaista trebali krenuti u tom smjeru. Je li se vama ikad prijetilo tužbom, imate li takvo iskustvo? A mi kao mediji, kao Radio Sunce, mi se toliko ne bavimo i ne pratimo toliko politiku, odnosno ne pratimo toliko stranačku politiku, pa utoliko i nismo izloženi previše tužbama. Naši kriteriji kod dobije informacije je zaista interes naših korisnika, naših slušatelja, ukoliko doduše subjektivno procijenimo da je informacija korisna za naše slušatelje, mi ćemo je objaviti. Ukoliko smatramo da je informacija relevantna sa stajališta javnosti, takvu informaciju nećemo objaviti. Mi smo neku ruku tu malo drukčiji i specifičniji jer nismo standardni mainstream mediji. Ali uvijek se može naći nekakav zahtjev za ispravkom. Svi kada prenosite njihovu priču mogu reći, a niste baš to prenijeli najbolje kako ste trebali. Jeste li imali takve situacije? Imali smo nekakve slične situacije, možda ne u onom smislu u kojem zakon regulira pravo na ispravak, ali smo imali nekakve slične situacije, to se više može kazati da je to bila autorizacija onoga šta je rečeno, a i mi smo smatrali da je nekako i pristojno dati nekakav tekst, nekakav ton na autorizaciju i na taj način da objavljujemo medijski sadržaj. Samo regulacija nalaže zapravo da kolege na neki način kritiziraju kolege, da se na taj način održava profesionalni standard. Slažete li se s takvim rješenjima? Što mislite, kakva je uopće tu kod nas standard profesionalne nekakve stručnosti? Rekli ste neovisnost, društvena odgovornost, kako mi tu stojimo? Pa što se tiče profesionalne medijski standarda, Hrvatska tu ne stoji dobro. Mislim da naše novinarstvo tu na jako niskim granama. Nama prvenstveno nedostaje medijske kulture i medijske odgovornosti. Smatra se općenito da je samoregulacija medija najbolji način očuvanja kvalitete i standarda u novinarstvu uz poštivanje prava na slobodu izražavanja i na samu slobodu medija. U tom smislu je presudna uloga i Agencije za elektroničke medije. Nažalost, Hrvatsko vijeće za medije ne funkcionira kako bi trebalo, a upravo je to tijelo zamišljeno kao mehanizam samoregulacije medija. I upravo je šteta da to tijelo još nije funkcioniralo na pravi i zadovoljavajući način. Držim da bi u Hrvatskoj bio dobar jedan dvojni sustav samoregulacije medija u smislu da postoje dva neovisna regulatora, jedan osnovan od strane struke što je Hrvatsko vijeće za medije i jedan osnovan od strane države, ali sa svojom autonomijom i samostalnošću što je Agencija za elektroničke medije. I u tom dualizmu regulacije mislim da bi postigli veći stupanj medijske pismenosti i veći stupanj slobode medija. A što točno zamjerate vijeću, gdje mislite da ima nekakve propuste, možda nešto iz iskustva? Ma, naša su iskustva sa vijećem za elektroničke medije zaista sjajna i veliki su pomaci učinjeni u toj agenciji od kad je na njeno čelo došla gospođa Mirjana Rakić i naša su iskustva zaista s njima jako dobra. I ja njoj želim puno sreće u njenom radu. Po logici stvari, Agencija za elektroničke medije ne može nadgledati kompletan medijski sadržaj u Hrvatskoj. To zaista nije moguće i oni u pravilu djeluju po prijavi, jer je to sama zadanost posla. Oni bi, čini mi se, trebali više poraditi na medijskoj pismenosti, ne samo među građanima, nego i među novinarima. Mislim da u tom smislu zaista se trebao malo više angažirati. A što kažete općenito na taj sistem da kolege kritiziraju kolege? Je li se na taj način najbolje može čuvati taj standard kvalitete? Sigurno se može čuvati bolje standard nego da država bude jedini glavni regulator medija. I u tom smislu ne bi bilo dobro da imamo sustav u kojem je država glavni regulator. Ukoliko su kolege, jedno strukovno tijelo, a i kazali smo jedna nezavisna agencija osnovana strane države, ukoliko su oni u nekakvom dualizmu regulatori medija, mislim da je to zaista najbolji sustav za očuvanje standarda i kvalitete u novinarstvu.
imamo HND, ali imamo još i neka druga paralelna udruženja novinara koji su između sebe sukobljena. To se na vani čini ponekad loše, zašto nisu novinari ujedinjeni, što vi mislite o tome? Pa da, to je zaista loše. U sve kritike koje se mogu uputiti HND-u zbog klijentelizma, oportunizma, zbog neangažiranosti, HND u nekim segmentima dobro radi svoj posao u čuvanju digniteta struke, u profesionalizmu medija, ali mislim da bi se HND svakako trebao više angažirati na zaštiti novinara od samovolje izdavača. Tu su oni jako podbacili i tu im se zaista može uputiti velika kritika. Razgovarajući sa novinarima, urednicima, svi spominju jedan pojam autocenzure kao možda jednog od najvećih problema. Evo, možete nam malo i objasniti sam taj pojam za naše gledatelje koji nisu s tim upoznati. Jeste li se susreli s tim i zaista smatrate li da je to veliki problem? Pa u našoj situaciji u kojoj je zapošljavanje u medijima iznimno ograničeno, suprotstavljati se ruci koja ti daje plaću, znači stvari smanjiti svoje mogućnosti za opstanak u toj branši. I mislim da novinarima, naročito mladim novinarima, u tom smislu nije lako. Pojedini kolege mogu sebi dozvoliti nekakve ispade van autocenzure zbog toga što smatraju da imaju bolju tržišnu poziciju i da im se zbog takvih istupa, takvih objava informacija neće ništa dogoditi. Zbog toga oni, zbog takvog komodnog stava, vjerojatno izazivaju zavist nekih drugih kolega, ali to je u stvari jedini način da, da i oni budu na neki način putokazi drugim mladim novinarima. Vi ste u neprofitnom mediju, mogu li se oni boriti protiv ovoga svega o čemu govorimo, ili vi opet imate svoje nekakve specifičnosti, opet ovisnost o nekakvom možda državnom financiranju? Nedavno oko toga se podigla prava bura, mnogi neprofitni mediji su ostali bez sredstava na koje su naviknuli. Kakva je tu situacija s vama i zašto u Hrvatskoj još uvijek ti neprofitni mediji nisu dobili zamah kakav dobivaju u Europi i drugim dijelovima svijeta? Općenito u Europi postoji jedan trend bujanja neprofitnih i community medija koji se u stvari postavljaju kao jedna suprotna paradigma mainstream medijima. Mainstream mediji idu ka nekakvoj trivializaciji sadržaja, to je notorno i poznato. S druge strane, community mediji i neprofitni mediji otvaraju jedan prostor za diskusiju, pokreću jedne teme od javnog interesa i mislim da bi u Hrvatskoj trebalo zaista poraditi na jačanju community i neprofitnih medija. U tom smislu morat će i država malo pomoći u samom začetku i u samom uspostavljanju sustava koji bi zaista mogao funkcionirati. Primjerice, u Francuskoj postoji preko 600 community i neprofitnih medija. U Hrvatskoj se oni mogu nabrojiti na prste možda ne jedne, ali dvije ruke. Agencija za elektroničke medije bi također trebala pomoći u tom smislu. Mislim da su nužne izmjene zakona o HRT-u, izmjene zakona o elektroničkim medijima, da se možda iz one televizijske pretplate koja se izdvaja kao pomoć medijima, da se možda odvoji posebna sredstva baš za neprofitne community medije. I takvi mediji mogu biti zaista i raditi u interesu javnosti. Oni mogu biti nadopuna javnom servisu. Javni mediji kao servis građana i društva, što bi trebali biti, jel? Možda ne mogu se posvetiti svakoj lokalnoj zajednici ponaosob. Hrvatska je mala zemlja, ali dovoljno velika da veliki nacionalni mediji to zaista ne mogu napraviti na zadovoljavajući način. I stoga bi jedan sustav u kojem bi postalo mnoštvo manjih community i neprofitnih medija, mislim da bi jako doprinio i medijskoj pismenosti i očuvanju prava na informiranje i na slobodu medija. Hvala vam lijepa. Hvala vama.
Štam. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukić-dam.hr. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. Posuši otvorio je ekskluzivni izložbeno-prodajni salon na više od 9000 metara kvadratnih. Vokel vam nudi širok izbor keramike, sanitarije, klimatizacije, vodomaterijala, centralnog grijanja, laminata i parketa. Mogućnost povrata PDV-a ili dostave na kućnu adresu. Više informacija na www.vokel.com. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, olujnim valovima ona me njiše. Ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Kako mjere štednje po kojima je neoliberalizam postao poznat utječu na osobe s invaliditetom? Kakav je utjecaj prijenosa dobrog dijela državnih obaveza na civilni sektor? Otkrivamo u razgovoru s djelatnicima Udruge roditelja djece s poteškoćama u razvoju Moje dijete Solin. Proteklih godina svima su puna usta ljudskih prava. Što se konkretno radi u praksi, koliko se zapravo ulaže, možemo vidjeti i na primjeru vaše udruge koja se bavi djecom s teškoćama u razvoju. Pa pomaci su sigurni. Mogli bih kazati da je udrugama nametnuta jedna uloga
za koju mi smatramo da i nije baš primjerena našim kapacitetima, našim mogućnostima, ali uz veliki napor i veliku želju da pomognemo našem članstvu, u ovom slučaju djeci s poteškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom, zaista ulažemo velike napore da uspijemo stići, napisati projekte, pribaviti svu potrebnu dokumentaciju i naravno raditi u skladu sa zakonom. U skladu sa zakonom mislim na sve ono što je udrugama nametnuto da mi moramo, a moramo puno toga, to bi pojednostavljeno rekli kao da smo neke firme ili manja poduzeća. Šta je to, treba znači tu udrugama da radu osobe, da su baš zaposlene, da svaki dan radu, da bi mogle to uopće stići. Tako je. Znači vama treba isto jedna doza sigurnosti kako bi mogli provoditi te projekte, ne možete se samo oslanjati na volontere, trebaju biti stalno zaposlene osobe, treba funkcionirati hladni pogon. U pravu ste, jer kad pogledamo, mi udruge našega recimo tipa funkcioniramo na način da se stalno natječemo na javnim natječajima kod donatora različitih firmi i slično, i to je jedan dugotrajan i svakodnevni posao. Što se tiče volonterstva, mi se tu definitivno ne možemo na to osloniti. Prvenstveno naša udruga iz razloga toga što smo specifični. Znači sa našim članovima, našom populacijom mogu raditi samo određene osobe, određene struke i plus toga provjerene osobe sa znanjem i svim onim što je našoj djeci potrebno. Istina kaže se, razvijeno društvo je društvo koje ima razvijen civilni sektor i tako. To je lijepo kazano, ali u praksi je skroz to drugačije. Tako smo svjedoci da se stalno udrugama smanjuju sredstva i nemamo normalnu sigurnost. Mi nemamo ugovorene partnerske odnose sa resornim ministarstvima, eventualno lokalnim upravama i tako, gdje ćemo biti sigurni da ćemo svake godine dobivati sredstva za konkretno osnovnu djelatnost. To je znači ovo da bi se određene ljudi radili i mogli uopće natjecati i priskrbljivati ta sredstva. Jer evo, mi kao udruga godinama radimo, imamo svake godine do 19 i 20 zaposlenih, prvenstveno tu mislimo na projekte pomoćnici u nastavi, zatim van institucionalno što se brigamo za djecu i tako. A to je zaista jedan obiman posao i odgovoran. A kada se i dogodi da ste na neki način vezani, dobijete sredstva od grada, županije više puta, evo sad u zadnjim slučajevima Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, onda se postavlja pitanje, a jeste li podobni politički? Na kraju se potegne pitanje i podobnosti političke udruga. Pa bilo je ovo jako nezgodno što je Nacionalna zaklada smanjila sredstva udrugama. Prvotno je bilo 50%. To nam je bilo jako nezgodno jer smo već po proračunu isplanirali znači troškove tokom cijele godine. Tu mislim najviše se dio pravda preko Nacionalne zaklade najvećim dijelom plaća voditeljice udruge gospođe Ljubice i mene kao ekonomistice. Zatim troškovi osnovne djelatnosti kao što su knjigovodstvo, telefonski troškovi, bankovni, poštanski, uredski materijal. Te imamo preko njih i plaćanje usluga logopeda, defektologa, te ove godine smo morali napraviti i reviziju. Tako, po novom zakonu? Po novom zakonu, to smo sve prošli, sve je uredno. Tako, bilo nam je jako nezgodno. Međutim, evo, dobili smo sad nedavno, bili smo jako sretni, dobili smo obavijest da su ipak smanjili sredstva 30%, znači 70% opet imamo pokriveno. Ali iduća godina je nesigurna. Godina, ovo je nama već sad treća provedba, zadnja godina provedbe i sa sljedeće godine, znači nemamo od Nacionalne zaklade, je pauza. I eto. Eto, vratili smo se opet na tu nesigurnost zbog koje vi ne možete uopće planirati. Može se dogoditi da jedna udruga kao vi koja ima i besplatne usluge i logopeda, defektologa, fizioterapeuta, da jednostavno mora nazadovati kada dosegne jedan nivo razvoja i usluga, kada nema sredstava, onda nikome ništa, neke će se udruge čak i ugasiti.
Pa evo, mi se nadamo da mi nećemo biti takvi, jer ipak moram naglasiti da djelujemo u gradu Solinu i da imamo veliku potporu od grada na način da i ovaj prostor u kojem djelujemo smo dobili na besplatno korištenje i pomažu nam u osnovnoj djelatnosti. I dva projekta su na nove godine i financirana od strane grada. Istina, to je samo djelomično vezano za plaće naših honorarnih suradnika, logopeda i defektologa. I tu će nam isto tako, planiramo ući jedan dio plaće za naše fizioterapeuta, evo kojem sada za mjesec dana izlazi ugovor koji smo imali sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje. To je bila poticajna mjera, ali mi njega planiramo nastaviti, s njime surađivati, odnosno zaposli ga istina na manji broj sati, jer smo to planirali kroz neke projekte, pa bi isto koristila priliku da smo dobili manja sredstva od općine po strane, odnosno od Čistoće, gdje smo se natjecali na njihovim javnim natječajima. A isto tako bih spomenula da je nekoliko natječaja sada u tijeku i da se nadamo da ćemo i tu uspjeti nekako priskrbiti istina minimalna sredstva, jer su sve smanjeno. To nisu visoka sredstva, ali da ćemo uspjeti ovu 2016. uspješno završiti onako kako smo planirali. Istina, baš rastežući na sve strane i štedeći. Ali evo, mi smo udruge pa smo navikli trpiti. Spomenuli ste riječ štednja, mjere štednje, to u ekonomiji vrlo dobro poznato. Doima se da su nam, kao što sam rekla na početku, puna usta ljudskih prava, uvijek smo osjetljivi na djecu, djecu s teškoćama u razvoju, ali kada su mjere štednje, onda se ne bira. Onda se prvo reže upravo taj civilni sektor na koji je država prebacila popriličan teret. Smatrate li vi da je to tako zapravo, da su udruge preuzele i neke stvari koje je možda i država trebala sama organizirati? Pa je, veliki dio. Tu se slažem. I to je jako nezgodno za udruge, jer mi tu ne stignemo sve obaviti. Znači, mi sve što radimo, radimo za naše korisnike, prvenstveno za djecu, za njihove roditelje, da bi bili osigurani i izvan institucionalnog odgoja, pružili im sigurnost. Velika su očekivanja od vas. Ljudi su i naviknuli, aha, ta udruga radi, onda se očekuje da ste vi uvijek besprijekorni. Da, mi imamo sad tekućih 6-7 projekata i non stop se natječemo na nove. Znači, kad izađe neki natječaj, mi odmah prijavljujemo se. Znači, to je sve za do godine da budemo osigurani. Stalno taj proces traje. Kao što sam i rekla, imate besplatne usluge za svoje korisnike, članove, od defektologa, psihologa, fizioterapeuta, psihosocijalnu podršku. Kako korisnici reagiraju na to? Jesu li se već naviknuli? Koliko bi njima zapravo sada značilo u ovom trenutku da se tako nešto ukine? Pa sigurno da bi to bilo vrlo nezgodno. Zašto? Zato što na našem području, nažalost, recimo rana intervencija i tako postoji jedino u poliklinici za djecu s poteškoćama u razvoju. Međutim, ona pokriva cijelu županiju i tu jednostavno ona ne može pokriti sve potrebe. Nažalost, djece sa određenim logopedskim defektološkim problemima je u zadnje vrijeme sve veći i veći broj. Vrtići nisu ekipirani, društvo nije spremno. Jednim dijelom zakonski je dosta toga predviđeno da bi trebalo biti, ali nažalost u praksi se to pokazuje kao nedostatno i ja bih spomenula, nigdje nema umreženosti, a to je jedna velika, velika mana ovog našeg ovdje društva, sustava i svega. Zaista bi trebala biti jedna transparentna umreženost gdje bi se znalo imenom i prezimenom svako dijete iz bilo kojeg dijela naše županije da dolazi, gdje je sve pokriveno. Počevši od poliklinike, vrtića, privatnih tretmana i prvenstveno udruga. Tako da bi onda bi se možda imala jedna kompletnija i bolja slika i suradnja naša je definitivno trebala biti potrebna da bi se znalo gdje dijete uputiti. A imamo još jednu situaciju gdje roditelji, upravo zato što nema svega dovoljnoga, iz prevelike želje da djeci pomognu, idu kod privatnih stručnjaka. I tu u stvari nema nikakvih informacija povratnih koliko toga je uopće djeci pruženo. Na kraju
Tako da bi definitivno trebalo u sustavu da to zaista funkcionira, da funkcionira na način na dobrobit djece i obitelji i društva na kraju. Evo, zanima me u kontekstu ovih rezanja, puno se pričalo i o tome da udruge dobro zarađuju i onda se dovodi u pitanje to socijalno poduzetništvo. Jeste se ikad susreli s tim da vas je netko možda napao, a vi dobivate sredstva, vi morate raditi to i to? Evo, u našoj udruzi možda ne na taj način otvorenog napada i tako, ali da ima nezadovoljstva možda od pojedinih članova, to sigurno, jer to se ne može izbjeći. Mi imamo evo, trenutno 180 obitelji koji su naši članovi, tako da ne možemo kazati sve idealno. Nije idealno, jer to ne može biti. S obzirom na ovo, recimo, stalno se kaže integracija djece s poteškoćama, socijalno poduzetništvo za osobe s invaliditetom i tako, ali to baš nije jednostavno. To je da dugo trajni proces i jedno ono što smo prije spominjali, jedna umreženost svih onih koji su karike u tom lancu brige o toj populaciji. Jer bez toga ovako jednostavno pomalo samostalno svaka udruga radi ovo, radi ono, a nigdje mi nemamo neke trajne, recimo, sigurnosti da se kaže, evo, određene udruge ili institucije i tako dalje, dobro radimo i dobre rezultate i s obzirom na to s njima će se sklopiti neka partnerstva vezano putem resornih ministarstava, tu će raditi ljudi koji su provjereni, koji znaju, sve će biti plaćeno u smislu ugovora dodatnog o radu ili ugovora o djelu i slično. Tako da mislim da bi to neka budućnost trebala u takvom smislu nešto razmišljati, da bi zaista sve bilo puno bolje. Ovako, svi se snalazimo jer su potrebe prevelike, a nigdje nema ničega dostatno. A udruga je neprofitna organizacija, znači udruga ne zarađuje. Mi kroz udrugu može proći veliki iznos novaca kao uplate od donacija, projekata, ali kroz projekt se sva sredstva namjenski troše. Znači, ono što ne ostane ništa u biti na kraju projekta. Sve se potroši za usluge logopeda, defektologa, fizioterapeuta. Imamo likovne radionice, glazbene, dramske, materijal, ima tu puno stavki. Znači ima puno troškova i sve treba potkrijepiti namjenski i potrošiti. Treba razvijati svakako svijest o tome kako vi funkcionirate, ali i svijest općenito i problemima osoba s invaliditetom. Evo, za kraj, htjeli ste nešto reći? Htjela sam samo kazati, kao što je Karolin kazala, ove godine smo imali reviziju koja je utvrdila da smo prošlu godinu radili sve po znači zakonu i ostalo, se misli prvenstveno financije, jer u našoj udrugi koji je ko došao raditi imaju sklopljen ugovor o radu ili ugovor o djelu. Drugog načina nema. I veliki dio tih sredstava je otišlo ponovo u državnu blagajnu. Znači, dobili smo, a svaki projekt iziskuje puno truda i rada i praćenja. Jer do jedna kuna koja se potrošila treba se vratiti u izvješću na način pokrijepljena svom papirologijom, računima, ugovorima i tako. Tako da to nije dobili ste novac i možete raditi s njime što vas je volja. Evo, to bih kazala nekako za kraj. Udruge su, ja bih rekla, kao jedan veliki rudnik gdje mi puno radimo, trudimo se, a rezultati jesu, ali to nije ono što bi trebalo biti civilno društvo. Trebali biti puno više rasterećeni da bi nadopunili ono što država zaista trenutno u nas niti može dati, niti daje, a zašto to? Nadajmo se da će se riješiti u nekoj budućnosti. Ja vam želim puno sreće i da se to upravo tako riješi u budućnosti. Hvala lijepo što ste bile gošće Osvrta. Hvala vam. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite Osvrti za tjedan dana. Laku noć.